U vijestima u 7 večeras gledajte. Vojska Srbije prodefilovala kroz Prijedor u kojem je ubijeno 3000 Bošnjaka. Dodik poručio, konačno. Helez, u Prijedoru nije bila vojska Srbije nego kadeti Vojne akademije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine informiran je o dolasku srbijanskih vojnika u Bosnu i Hercegovinu. Opasno je i nedopustivo izjednačavanje nacije i naroda, što se u Bosni uporno čini, poručeno s kruga 99. NES traži od vijeća ministara da 11. juli proglasi danom žalosti u Bosni i Hercegovini. Zašto se u UN-u obilježava, a u zemlji u kojoj je počinjen genocid nema dana žalosti? U napadu na školu u Gazi ubijeno najmanje 16 ljudi, a više od 50 ih je ranjeno. 9 mjeseci izraelskih napada na Gazu, tijela se gomilaju. Naš izbor je istina, neka vaš budu vijesti u 7.